Nastavno na sve ovo što je Nikola reka, faktički svi mi koji živimo i radimo znamo što znači na razini mjeseca krpac. I sa većim primanjima onda možemo postaviti sebi sasvim jasno pitanje na koje čak nećemo dobiti odgovor, možemo se čuditi kako prosječan hrvatski građanin, dakle, preživi mjesec. Nažalost, ovo je opet jedna afera, evo u ovom 10. sazivu, ne znam ja koja po redu. Međutim, znamo što će se dogoditi. Znamo da će se dogoditi jedno veliko ništa. Ono što možda najviše u cijeloj toj priči boli je činjenica da je hrvatski građanin očito prihvatio ovakvu vlast, sudeći po anketama, jer očito misli da bolje biti ne može, što je svojevrstan apsurd. Hoće li ovdje netko platiti glavu? Trebao bi u normalnoj državi? Ovdje definitivno ne. Da bi tragedija, ako pričamo o HEP-u, bila još veća, dakle, vi danas otiđite i platite priključak struje, na terenu ljudi koji rade i zarađuju svoju plaću pošteno, djelatnici HEP-a, nemaju betonskih stupova da bi vam doveli struju koju ste vi platili unatoč ugovoru i zakonskom roku unutar kojega vam ta ista struja treba biti priključena. Da je HEP mašinerija koja pušta na sve strane, to je valjda jasno i pticama na grani. Hoće li se išta promijeniti? Mislim da neće, mislim da se možemo ovdje komodno citirati brkove, sve će biti isto ko i lani. Imamo sustav unutar kojega su ministri faktički samo doslovno pijunčić koji se ništa ni ne pita, jer imamo premijera koji, ako treba riješiti određena socijalna pitanja, to ne rješava, dakle, ministar resorni, nego on iziđe pred kamere, on će to riješiti. Imamo sad HEP i iskočit će, ne znam ja, još koja. Tako da, u cijeloj toj priči, istražiti sve trebamo, pričati, razgovarati o svemu možemo, međutim, on ima nekakve teme koje su njemu važnije i bitnije od života hrvatskih građana, a na koncu postavljam pitanje koliko je život hrvatskog građanina važan njemu samome. Evo, hvala.